21-godišnja Eva nosi hidžab koji joj prekriva kosu, uši i vrat, ostavljajući vidljivim samo lice. Počela sam nositi sve veće i veće brojeve odjeće jer sam se osjećala neugodno izlažući svoje tijelo, grudi. Počela sam nositi turban na kosi, zatim veo pa hidžab. Danas sam u hidžabu, no nadam se da ću jednog dana biti u nikabu. Nikab je veo koji prekriva cijelo tijelo, ostavljajući područje oko očiju otvorenim. Je jedna od 1900 muslimanki koje, prema podacima Francuskog ministarstva unutarnjih poslova, nose burku. Uskoro to neće moći činiti na javnim mjestima, bolnicama, školama, vladinim ustanovama, u javnom prijevozu. Nakon 6 mjeseci istraživanja, francuski su parlamentarci, njih 32 na 2000 stranica, ustvrdili kako je pokrivanje lica protiv republikanskih načela sekularizma i jednakosti. Izvještaj jasno pokazuje da nošenje potpunog vela na poseban način predstavlja sve što Francuska instinktivno odbacuje. On je simbol podjarmljenosti žena i standard, kako je napisano, ekstremističkog fundamentalizma. Raspravu o velu u francuskom parlamentu bila je burna. Desnica je podijeljena, socijalisti su službeno protiv bilo kakvih zabrana, iako je većina javnosti za njezinu punu primjenu koja bi trebala nastupiti krajem godine. No s najvećom muslimanskom zajednicom u Europi, u Petoj Republici danas živi 5 milijuna muslimana, mnogi se boje da će zabranu biti ne samo teško provesti, nego i da će ona zemlju učiniti ciljem terorista.